Idemo dalje u nova videa, pogledajte ljudi ova slotana od kad smo snimali video je napravila puta četiri. Puta četiri dotaknula u jednom slučaju, ali ne želim se uzimati tu zasluge, to je bila plaćena objava, pa nećemo sad govoriti sami sebi, razvalili smo, sve smo mi to iskomunicirali kako treba. Međutim, imam nešto drugo sada, idemo o ovome pričat, šest sati sam radio danas kripto istragu. prije toga dva i po sata, tako nešto kripto istragu, osam i nešto sati istraživanja, kopanja, njuškanja, ostanite, vraćamo se za devet sekundi. Ponovo veliki pozdrav svima, dobro došli na kanal Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, novi ste u ovom kripto svijetu, a još niste pretplatnik ovog kanala, sada je pravi trenutak da postanete pretplatnik, a ako želite biti dio naše zajednice, evo da postanete i član, svi Jumbo članovi svaku večer kroz tjedan, evo večeras ćemo isto imati live stream zajedno, njuškamo, kopamo, istražujemo, tražimo nove projekte, tražimo projekte s potencijalom, zajedno istražujemo, kopamo po ovom kripto svijetu i ako nam se pridružite, bit će nam zadovoljstvo, zadovoljstvo. E, danas sam kopao preko 6 sati samo na jednom projektu. Znači nevjerojatno, ne, naravno da se sad neću baviti s njim ovaj public video. Međutim, koga god zanima o čemu se radi, imate na Buy Me A članak. Ovo je danas jedan, drugi, ja je upravo to je sve objavljeno ovaj posljednji 6 sati kopanja, mislim da će biti gledatelji zadovoljni da bi pristupili na Buy dovoljno vam je skenirati ovdje ili otići na buymeacoffee.com kosta crta kripto teme, sve ćete pronaći tamo, a ako niste tamo, a ako ste Jumbo član, onda nema veze, večeras ćemo sve jedno pričati o svim tim stvarima, tako da nije ni obaveza da budete vam. E sada, poziv svima koje ne zanimaju ovakve stvari, načeo sam priču sa Slotanom, Slotana je bila nedavno projekt koji sam pričao, rekao sam da nije nikakva kripto istraga, da nije ništa s moje strane što sam ja potrošio sate, sate i dane i dane, nego da se radilo o nekom plaćenom partnerstvu tada, međutim ta slotana je odradila, zato sada imamo jednu sličnu priču, međutim moram reći, Ništa što ćete sada čuti nije bilo nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Kripto tržište je rizično na ovom kanalu isključivo moje vlastito mišljenje. Vi za sebe sami razmišljate šta ćete kupovati, šta ćete prodavati, gdje ćete se izlagati, u što ćete investirati, što nećete. Sami donosite vaša vlastita mišljenja, vaše vlastite odluke, molim vas. Lijepo. Kripto tržište je rizično, možete ostati bez svega, budete li slušali i koga. Pogotovo nemojte slušati mene jer ja nisam niti financijski, niti savjetnik. Tako da što se toga tiče ovo da maknemo. A mi sad idemo na, na ovaj projekt. Znači, ovaj sad koji ću vam pokazati da ne bi bilo zabune, nije bila moja kripto istraga, nisam izgubio sat vremena istraživanja. Ovdje se radi o partnerima kanala, ne o ovom projektu nego agencija partner kanala. A oni su nama spustili projekt čisto da vam ga pokažemo da li će ovaj projekt ponoviti ovo što je napravila slotana. Iskreno nemam pojma, ali ispred nas je viner ai. Viner AI i, da li vi znate šta je viner? To su kao neke kobasice. Neke kobasice se krčkaju. Viner AI. E, odmah nisam mogao da ne primijetim, Evo na Twitteru nemamo jednog jedinog zajedničkog pratitelja. Inače kad god nađemo neki projekt onda imamo neke zajedničke pratitelje. Međutim, viner dog. Da li je viner dog? Sljedeći narativ. Da li je viner dog? Taj, taj koji će sljedeći ići gore, nemam pojma, iskreno u ovakve stvari ne investiram, ali eto želim vam pokazati pa vi sami sa sobom o, u svojoj glavi odlučite šta vi želite s tom informacijom. Moje je samo da vam kažem da projekt postoji, šta ćete vi s njim ljudi moji, ja zaista ne znam. Skupili su već preko 2 miliona dolara od 2,7 koji je bio cilj, znači očito ekipa grize, očito ljudi, žele hvatat taj narativ sa ovakvim projektima. Očito smo se pretvorili u jedan veliki kriptokazino kazino gdje ljudi, mi imamo tamo podatke koliko milijuna, koliko stotina milijuna ljudi igra loto, na primjer, milijarde, nemam pojma. Sad su ljudi rekli, tamo mi je šansa ne postoji. Znači, na lotu mi je šansa da nemam šanse. jedan prema ko zna koliko stotina milijuna. Kaže, pa idem radi u neki drugi kazino. Čuo sam da postoje neki mimovi. Idem ja sad pokrivat 5, 10, 15 mimova. Malo vamo, malo tamo. Pa ako neki eksplodira, zaradit ću lovu. Ovo je doslovno postao kazino s tim mimovima. Tako da i ovi, ovi projekti koji tek kreću, znači spektakl. Ja, ja bježim od toga koliko god mogu. Koliko god mogu. Al ko voli, nek izvoli. Tako da imamo... Uh, AI trading bot. Wow. Winner AI. Šta će viner AI napraviti? Evo, bilo je tu još ovih youtubera koji su pričali ovaj, o tome. Iskreno nisam to niti gledao ko je što pričao jer ovaj, vjerojatno su sve to plaćene objave. Međutim, daj brate, stavio si puta sto. Sa, sad će netko očekivati puta sto pa će trpat na to. Vi thumbnails puta sto. O njima su pri, a, pisali već Fimbold, uh, Bitcoin is, uh, News BTC, Crypto News, uh, Inside Bitcoin. Uh, tehopedija, znači vjerojatno sve prom objave. Dobro, uh, šta imamo dolje, šta imamo dolje još, da li šta nam je zanimljivo? Aha, 30%, 30% ide u pre-sale. Znači 30% svega ide u pre-sale, to je ono što smo spomenuli gore, svi oni milioni ovaj, koji su već prikupljeni, oni su, znači već su pa skoro su sve stvari skupili. 20% ide u staking, 20% u community rewards, 10% dex cex liquidity, znači za likvidnost, 20% će utrošiti u marketing, token supply 69 milijardi tokena. Malo njihov road mapić, malo ovo, malo ono. Eto, ko voli, ko voli ljudi kopati ovakvim, po ovakvim projektima Kažem vam, ne želim se uzeti jedan jedini postotak zasluge za ovaj X4 što je ovaj napravio, zato jer da sam ga ja sam istražio, da sam ga ja sam iskopao, ja bih rekao, jeste vidjeli kako sam našao slotanu. Rekao sam odmah prvi dan kad smo to spomenuli, nije nikakva istraga, nego je bio, bilo plaćeno partnerstvo, kao što je i ovaj video plaćeno partnerstvo. Koga zanima kopat, stavit ću vam link dolje, pa eto, ukopajte. Ako želite dalje sigrati svakim stvarima, ja ću sigurno ovaj, preskočiti. Ako ste Jumbo članka kanala večeras u 8.30 je live stream pa ćemo pričati o svim ovim temama koje smo već načeli na Buy Me A Coffee. A ako želite pridružiti nam se i na Buy Me A Coffee bit će mi zadovoljstvo da se družimo i tamo. I do nekog idućeg videa ja vas srdačno pozdravljam.